Ćao svima, evo ga i review za tablet kao što smo obećali. Ovo će biti jako kratak review zato što se ovaj tablet već dokazao, tako da će ovo zapravo više biti neki savjet za kupovinu. Konkretno gledamo Xiaomi Mi Pad 2. Zašto se ovaj tablet dokazao? Već zato što je star godinu i preko dana. Tako da, znači, on se već pokazao kao jako dobar izbor. Pa ajde ono prvo da pogledamo osnovne stvari. Znači, napred naravno imamo ekran, imamo dole tri kapacitivna dugmića koja se ne vide. Znači, te kada ih stisnete se osvetle. Imamo napred kameru, iza imamo dva seta rupica za zvučnike i zaista imamo zvučnik i ovde i ovde. Imamo zadnju kameru, gore imamo 3,5 mm, levo nemamo ništa. Desno imamo, znači, one naše kontrole i dole imamo USB-C. Pa ajde da uključimo tablet da vidimo šta mi to sve imamo na njemu. Prvo što primećujemo je ekran i ekran je zaista izvrstan zato što ne samo da imamo dobru reprodukciju boja, jako je oštar zato što ima ogromnu rezoluciju i uglovi gledanosti su isto jako dobri. Pa ajde da uđemo da vidimo te neke specifikacije, da vidimo šta mi tu sve imamo. Znači, kao prvo procesor vidimo da je Intel Atom X5 Z8500 koji je quad-core procesor koji radi na 2,2 GHz, da, 2,24 da budemo precizni. Dakle, imamo 2 GB RAM-a, imamo 16 GB prostora, ali zapravo mi možemo koristiti samo nekih 12, čak i malo manje od toga. Imamo 7,9 inča ekran, a rezolucija je 2048 x 1536. Dakle, zaista ovo je iznad proseka za jedan ovako jeftiniji tablet. Ovde, znači, Android je 5.1, mada imamo preko njega onaj MIUI koji Xiaomi uvek stavlja. I baterija je, evo upravo kaže da se konektujemo na charger. Znači, ne piše nam ovde koliko imamo, ali znam da imamo nešto malo manje od 6200 mAh časova. Litijum polimerska baterija i ovo ostalo nas manje više ništa ne zanima. Tako da, zaista imamo sve super specifikacije. Ako pogledamo kameru, znači otprilike kameru već po defaultu kažem na tabletu da je sranje, ali ovde kad sam ušao prvi put zapravo sam se jako iznenadio, zato što kamera zapravo poprilično dobra, mislim vi sad ne možete da vidite najbolje, evo me, znači kamera je više nego upotrebljiva, pogotovo zadnja, znači zadnja kamera je više nego upotrebljiva, tako da moći ćete da je koristite čak i za nešto više od društvenih mreža, znači zaista sam se iznenadio. Što se tiče zvuka, evo pustit ću neki random klip, evo palačinka i izazov, dakle zaista se zvučnikom sam oduševljen. Ćao svima! Evo ga specijal. Dakle, ne samo što je jako glasan, nego zapravo imamo i malo niskih tonova, tako da zaista je zvučnik odličan. Naravno, kad kažem odličan, odličan za ovu cenu, naravno da postoje bolji, ali to su već tableti koji koštaju mnogo više para. Što se tiče ovog MIUI-a, znači jednostavno imamo te neke lepe animacije, recimo, ne znam, ako pojačavamo ili smanjujemo zvuk, vidite imamo kao ovo da ide ovako u krug. Ako želimo da isključimo telefon, vidite imamo zabluruje se ovako pozadina, pa imamo ovo, pa kažemo kao ćemo reboot, onda ono koji iskoči. Tako da imamo zaista te lepe animacije i ovako generalno sve jako lepo radi, znači aj kad smo se već dotakli toga kako radi, znači performanse su odlične, znači otprilike nema igrice koju nećete moći da pokrenete i generalno ovako i sam interfejs je jako tečan, tako kažemo. Jedino da primećujem neki bug je kada spuštam ovaj drop down, on mi nekako malčice zabaguje, kao da, recimo kao da ovo radi u 60 frame po sekundi, a ovo da radi u 30, eto tako, znači ta neka vrsta bugovanja ima, ali evo opet vidimo ovde, kada spustimo ovaj drop down, vidite opet kako se pozadina zabluruje, pa imamo ovo, tako da ovaj MIUI zaista lepo izgleda. Što se tiče, znači, još jedne stvari koje nismo spomenuli, a to je dizajn, znači malo su iskopirali ovaj iPad mini, ali dobro, šta da se radi, u svakom slučaju dizajn je lep, ali ja to ne mogu da ih pohvalim zato što su ga ipak malo iskopirali, ali u svakom slučaju ovako u ruci lepo deluje, onako pristojno je i težak i sve, tako da zaista sam oduševljen ovim tabletom, bukvalno ne znam šta bih mogao da kažem loše za njega, pogotovo kada uzmemo u obzir cenu, znači cena ovog tableta je nekih 180 evra, što realno nije mnogo, s obzirom da dobijate ono ipak i pristojne kamere i pristojan zvučnik i odličan ekran itd. Tako da, znači, definitivno ako vam treba jedan dobar tablet, znači ovaj definitivno ima moju preporuku. Ako želite nešto ono jeftinije, recimo kao što smo gledali onaj Chuwi ili Pipo, znači oni su ok, zato što imaju ono i Windows i sve, ali ako vam baš tablet kao tablet treba, mislim da je ovo trenutno najbolji izbor. I to je to.